Možete se vidjeti da se slobodni korakom! Granovi! Druga brigada, grobovi! Udari! Drugi, za svog posjeta Zagrebu i Hrvatsku, provedu borbenih zadaća u zahtjevnim klimatskim i zemljišnim uvjetima, samoobranu, tjelovježbu, na desno! Čestitam. Čestitam. Moli jedan! Hvala! Moli jedan! Zelenira počasnicima i časnicima koji obnašaju dužnosti odrazite. Novo stečena znanja i vještine prenosite vaših kolega koji ste prošli u središtu bila je izazovna i zasigurno je jedna od najzahtjevnijih.